Njima u inat, sebi za pokoru. Ne da se meni ovim putem hodati, niti skidati ovu paučinu od dosade. Popijene dane već sam povratila. Lijevo od srca ubode su sašili svilenim koncem kojim se gobleni vezu. Zaprijetile su slutnjama jedne oči zelene. Zaprijetile su sklapanjem u vječnost. Zaprijetila sam da ću voljenje napraviti konstantom. Njima u inat. Ne da se meni ove puteve puzati, niti skidati paučinu sa čekanja. Popijene ljutnje već sam povratila. Lijevo od srca, praznina kao šaka ostala. Zlatnim koncem usta su mi sašili, da o ljubavi ne pričam, jer desila se slučajno. Zaprijetile su mržnjom jedne oči zelene. Mrziti me u ljubavi htjedoše. Zaprijetila sam vječnošću, zaprijetila sam voljenjem, njima u inat, sebi za pokoru. Autor stihova Jasmina Nina Maurović. Stihove govorila Meliha Miljević.